zašto ne bi napravili neki otkupni centar i komore gdje bi naši proizvođači dovozili svoje proizvode pa da se onda plasira neki trgovački centar ili negdje vani da se izveze. Mislim da to onaj... Opet politika. A politika to opet mora donijeti odluku. Opet vlasti. Mogu ja repliku na repliku? Može. Može samo malo ovoga, vi ste iskoristili, gospodin Rajović, gospodin Marušić, izvolite. Čuo sam gospođu Lović i Bukmira, primijetio sam da na prvo mjesto stavio infrastrukturu. Možda ljudi neupućeni ne znaju što je infrastruktura. Infrastruktura, koliko ja znam, su putevi, nogometna igrališta, cesta, vodovodi, ali ja to ne mogu podrediti u ovoj drugoj stvari. Ja sam spomenuo Duhan, ali Hercegovina, konkretno Hercegovina, ona ima sve prirodne resurse da može živjeti kvalitetno. Dakle, ima obnovljive izvore energije. Dakle, to je sunce, zemlja, voda, zrak, sve imamo. Imamo vodu. Dakle, praktično svaka mjesna zajednica, ako se zavuš, ima vodu. Što je rekao gospodin Rajić, to je meni svidjela ta ideja, duhovni turizam. Imamo mi takve potencijale, vidimo po Međugorju, koje je HNŽ, ne veze, to je Hercegovina, to je naša. Pa imali smo i ovdje primjer. Imamo i ovdje, neiskoristimo. Dakle, da bi ja mogao kao čovjek razgovarati o infrastrukturi, mene to bukne zaboli. Prije svaki izbora naša aktualna vlast krpi rupe u mom selu. To je ta infrastruktura, mene ona ne interesira. Kako ću ja krpiti rupe po selima ako mi je narod u selu gladan? Ja se prvo moram postaviti za toga branitelja i tog čovjeka u selu ili u gradu da živi. A tvrdim vam, imam razgovore, pregovore da se ovnovi sadnja smokava. To egzotično voće tražno je po svijetu. Ja ću tražiti u koncesiju s ljudima, ali ako je budem tražio, poslaću vojsku pri županiju kad budu unutra zastupnici. Poslaću vojsku. I zato vam kažem, ima Hercegovina potencijala i kad ima potencijala da uložimo u tu poljoprivredu, taj duhovni turizam, vjerski turizam i ostalo, pravit ćemo igralište ceste. A ja neću uložiti jedne marke u krpljačine, u igralište, neću. Hvala dok lijepa. Ne riješi ljude da imaju kruha u kući. Hvala, to je moj životni cilj. Evo, mogu ja ću njima biti obojci kolega replicija, pošto sam u tome vidim da oni to idealno zamišljaju, a ja sam u tome znam da to nije blizu tako. Čak i najmanji problem proizvesti. Imate ljudi pa neće naši ljudi raditi. Hoće naši ljudi raditi, pa dobro na zapad rade i ovdje, samo ako imaju zaradu. Problem je tržište, problem je prodaja. Evo sad ću gospodinu Ravić objasniti, znači ja idem gore u pregovor ministarstva vanjske trgovine, sad je čovjek iz SNSD, bio je iz SDS, isto. Lobiji, uvozni. Znači ja ne mogu, sad ću ovdje ne smijem reći, dati neka sredstva nekomu da zabrani mjesec dana, a ta gospoda neka, oni okreću stotine miliona. Oni mogu potkupiti te koji odlučuju. I mi ne možemo, mi i ja da smo udruga, idemo u prosjed. I sve oni vama obećavaju lijepo. Pogledajte tržišno lanci. Pa evo od našeg ovdje, pa neću sad spominjati, Konzuma i dalje, većina od 90%, njima je lakše kupiti s mašnicom ono grožđe iz Grčke nego naše. Evo sad doće vam grožđe iz Makedonije za vino, teoretski je zabranjeno. Teoretski je zabranjeno. Eno, ti ište dole putom, prodaje se makedonsko grožđe. Prodaje se. A ko je Bog mi dao blagoslov da se prodaje ono ovdje? Ko je dao blagoslov? Oni su našli rupu u zakonu. Rupu u zakonu. Znači neko je to stisno oči opet od... A to je lobby. Ti ljudi su bogati, ti koji uvoze, koji to rade. Tako ona rade za sve proizvode. Ovo je lijepo što su oni dvojica kolega. Ne vidim to ko reći vladu. Mislim, ti vidiš da si škiju jako. To je dobra priča. Ali mislim da je to prošlo vrijeme, to će malo ići uz turizam, ali evo jednoj Kubi, to vam radi sirotinjaci. I u Americi sirotinje radi duhovac, samo da znaš, nije to baš tako sjajno. Ali to uz turizam možemo jednu marku razviti, jedan dio ljudi, ali da to masovno, prvo evo ovdje mladi ljudi ima, ko će se od vas široko vratiti sad na selo radi poljoprivred, evo imali ovdje neko mlađe. Istekla je minuta. Moja djeca neće, evo ja ću vam. Živi dobro od poljoprivred, neće to da rade, kada šta ja idem raditi. Pa nećemo, nisi odvojio. Publika, rade samo, rade samo. Ali vide ovi ostali da ovi lipše žive. Da lipše žive. Isteklo je vrijeme za repliku, minuta, pošto. Znači, pitanje je bilo ekonomska, jel tako? Nije bila socijalna kategorija. Nije bila socijalna. Vi, tako je, ja razlikujem te dvije kategorije. Vi, Vlado, dobro znate tko je izišao, stao za branitelje, tko je bio jedini koji nije podržao postojeći zakon i vi ste tada uputili pismo zahvalnosti koje danas postoji. Tako da, kad pričamo o socijalnoj kategoriji, ja to uvijek ističem, ja sam istakla uvijek i ljudi koji su ovdje znaju da se uvijek borim za prava osoba s invaliditetom, za prava branitelja, jer to su stavke koje
trebaju biti riješene. Da biste imali jedno uređeno društvo, ali to nije bila tema, ali ću ga sad, pošto me je gospodin Vlado povukao, moram reći. Znači, da biste imali jedno uređeno društvo, prvo morate riješiti socijalnu kategoriju. To je osnov stvari. Kad imate zadovoljnu i riješenu situaciju, ljudi koji imaju problema, koji ne mogu, koji nemaju sredstava, ja moram istaknuti osobe s invaliditetom, tu nam je Zora. Od 2009. naknada osobama s invaliditetom nije povećana. Mislim, to je sramota. To sramota sa federalne, sa županijske, nebitno s koje. Znači, svi su oni uvezani, svi imaju mogućnost. Znači, što neće, to je sad pitanje, to upravo apeliram. Znači, ljudi moraju prepoznati one koji ne rade. Znači, ne trebaju iznova davati glas. I to je poanta cijele priče. Dajte priliku novim ljudima koji mogu i koji hoće poduzeti, a ne pasti pod utjecaj nekoga ili nečega. Hvala lijepo, gospodine Marušić, druga replika, izvolite. Ja samo bi ukratko, nećemo duljiti, ona je navela prvo riješiti socijalnu kategoriju. Zaista krasno, divno. Divno je to, međutim, to je magla. Švedska država je bila, ja mislim, prva zemlja po standardu. Normalno, ali kako su došli do standarda? Tamo su sve obrađene površine, ljudi rade i onda mogu riješiti socijalne kategorije. Marija, kako ćemo platiti mi Zoru invalide ako nismo radili ovo prvo što sam ja rekao? Moramo to uložiti novce, ljude zaposliti i onda ćemo razmišljati o svemu. Onda će socijalna, slažem se, biti na prvom mjestu. Ali kako ćeš platiti socijalne ako nisi ljude zaposliti? Šta ću ja nema primanja dati socijalnom slučaju? Kako ću ja dati? Ili drugi ljudi, branitelji. Prvo ajmo ih riješiti. To rade vlasti, Vlado. To rade ljudi koji su vlast, više... Vlast, Marija, radi sve naopak. Pa evo, vlast, sve radi naopak. Potom se radi. Treba uložiti u potencijale Hercegovine, jedna će biti za igralište i za socijalne slučajeve i za sve ostalo. To je moje mišljenje. Ima novca. Hvala lijepa, minutica istekla. Gospodin Ravić se javio za drugu repliku, pa gospodin Bukmir, pa vi, i onda su replike gotove po ovom pitanju. Izvolite, gospodine Ravić. Pa ja bi samo vezano za socijalnu kategoriju, meni je ovo malo smiješno, nismo mi socijalna država. Znači, mi trebamo napraviti sustav i mjere zakonske da integriramo osobe invalide, znači u određenom postotku, da dobiju zaposlenje. To se ne provodi. Znači, da oni imaju mogućnost biti jednaki kao i mi. Pa, bilo da rade u županiji, bilo da rade u općini, na taj način. A sad, da država to nikad neće, niti jedna radi, da će ona sad nekome davati sva neka prava, a da za uzvrat ne dobije ništa. Znači, ja mislim da bi se i puno bolje osjećali ljudi kada bi im se omogućilo da oni dođu lakše do zaposlenja. U nas takvu kategoriju gotovo se nikako i ne prepoznaje što je u tom smislu je žalostna činjenica. Znači, trebamo se mi zauzeti da donesemo nekakva zakonska rješenja. Ima li se ne provodi? Ima li se ne provodi? Kako napraviti situaciju da se provodi? Hvala lijepa, gospodin Bukmir. Ja sam htio prvo primijetiti da pitanje ovo nije bilo bez socijale. Nije bilo bez socijale, ali ste otišli na socijalu sami i replicirali jedni drugi. Ja nisam spominjao socijalu, pričali smo o gospodarskom razvitku, tu se čak slažem, mi moramo prvo biti razvijena zemlja. Znači, slažem se, ne bježim ja od socijale, sad ću ja to objasniti. Znači, moramo... Pa mislim čak, evo možda gospođa može poslije to komentirati, imamo situaciju da se to socijalno čak i zlonamjeri ljudi koji ne trebaju dobiti, zna ona to dobro, znači da ne daj Bože ovi invalidi, to svi znamo, djeca s posebnim potrebama invalidi, to apsolutno, to su svi slažene. Imate ljudi, pa evo sad ću vam reći predizborna kampanja, nam Novalić daje 500 maraka, neki šećera, znate ko će to dobiti, ljudi će morati glasati za SDA, HDZ, evo sad vam otvoreno tu kažem, ne bi dobili posao, gore po Bosni, ja ti vidim tu jednu kesu, zapravo to je sad malo veća sredstva. Ili ovo 100 maraka, evo, dijelili su mrednici, sad će 100 maraka dijeliti ovim na birovna za nepozapuštane, to je kupovanje glasa, to je Ala Lijanović što je nekaj radio, pa samo prikriveno. Šta će čovjek rješiti? Mislim, ja razumijem, ko nema novaca, njemu je 100 maraka, nešto. Ali to je žalosno. Umjesto da to ima viško novca, što kaže Marija, i u državnom, i federalnom, i u županijskom proračunu. Evo, mi ćemo ovdje, digli smo rebalans, ja vam tvrdim da će još 10 milijuna, ministar financija ne zna gdje će ih potrošiti, i do jedna županija. Apsurd je da narod nema para, nikad država više para nije imala jer je sve skupo, veći je PDV, više ljudi naplaćuju. Ali oni to zamagljivaju ljudima oči dajući 100-200 maraka, to i novac se sotim hvali. Nema se s time šta hvali. Žalosno je da neko treba dobiti 100 maraka, da je rješavaj
zaposle ljude. Ja znam, evo reći ću i Ljubuškom otvoreno, mislim, to nije čak dobro na predizbornoj kampanji, govorim, ima ljudi koji mogu raditi, dođu, traže socijalno. Ja razumijem invalide, ali ljudi koji su još zdravi, jer svi su došli, daj mi nešto džabe. Mislim, mi smo postali parazitsko društvo, ako smijem to otvoreno reći. Iscurla je minuta podavno, izvolite gospođo Lovrić, još mi završavamo s ovim. Mi imamo sve preduvjete da se riješe i ti, jer ja uvijek kažem, novca ima, kažu nema novca. Pa mislim, ja dolazim, ja nisam neko koji je na državnoj plaći od početka. Ja sam prvo radila u privatnom sektoru, dugi niz godina, preko 10 godina u privatnom sektoru. I da biste se vi isfinancirali u privatnom sektoru, vi morate stvoriti tržište, naći kupce, prodati proizvod, plasirati proizvod, odgovarati za kvalitetu i puno nekih drugih popratnih stvari. Znači, ali mi u proračunima dobijemo sredstva i samo ih trebamo raspodijeliti. Problem je raspodjele sredstava. Znači, proračuni su puni, ima novca za sve, samo gdje će koji dio novca iznosa otići, to naravno odlučuju vladajući. Što se tiče ovog dijela socijalne kategorije, vi ste kolega Ravić naveli, jeste li vi bili u posjeti? Mi ovdje imamo kutak sreće, jeste li bili u posjeti? Jeste li bili? Nije, pa kad odete tamo i kad vidite te ljude, mi pričamo jedno, znači postoje takvi uvjeti i da nitko od općinskih ili je vrlo malo općinskih vijećnika otišao u posjet kutku sreće koji postoji, koji ja sam imala priliku da pomažem i da radim s tim ljudima i da pomognem koliko je naravno u okviru moje moći. Ali kad vidite to u praksi i znači opet smo odgovorni, mislim na sve građane, znači mi se trebamo uključiti, a ne stvarati im kojekakve probleme ovoj prilikom postavka ovoga građani te zgrade gdje kafić su imali. To i Mili zna jer je snimao to, znači bili su protiv toga. Znači mi kao društvo ne poduzimamo neke korake, a onda ne možemo pričati, znači moramo nekim svojim djelima pokazati da smo spremni preuzeti odgovornost. I to je...